Na dan njegove smrti 23. listopada nakladništvo Modernist organiziralo je prigodno sjećanje na varaždinskog likovnog umjetnika Gorana Merkaša. Godine 1996. točnije 23. listopada, umro je jedan od najvećih varaždinskih likovnih umjetnika Goran Merkaš. Nakladništvo Modernist pripremio je prigodno druženje povodom sjećanja na Merkaša. Prikazan je tako izbor njegovih najboljih plakata, a uz prigodan glazbeni program okupljeni su mogli čuti i pokoju zanimljivu crticu iz Merkašovog života. Veliki je značaj Gorana Merkaša za Varaždin. On je obilježio kulturnu i umjetničku scenu za sva vremena. Zapravo bio je kultna figura temeljne institucije, kulturno-umjetničke institucije ovoga grada, a to je HNK Varaždin. Od 1977. kad ga u stalni odnos prima Peter Veček do svoje smrti 1996. Goran Merkaš napravio je stotine plakata, iznimnih plakata, umjetničkih dijela za Varaždinsko kazalište u kojem su uživali zapravo svi Varaždinci. Poznata je činjenica koju volim ponoviti, kad god je bila nova predstava sa znatiželjom i iznenađenjem, Varaždinci su očekivali kako novu izvedbu na sceni, na daskama kazališnim, tako i ono što će staviti Goran Merkaš u izlog. U pripremi je književno izdanje plakata tog umjetnika. Naime, Modernist nakladništvo ugovorno je steklo pravo na književnu populaciju od strane obitelji Merkaš, koja će obuhvatiti sve plakate kazališne, dakle ne samo iz Varaždinskog kazališta, nego iz kazališta iz Virovitice, s kojim je također surađivao, a također tu će biti prisutni njegovi crteži, neki i kolaži i slike koje do sada nisu viđene. Dakle, zaista je radost u sjećanju na Gorana Merkaša. I sad, dame i gospodo, 10 sati i 10 minuta, u drugom dijelu, naravno, Vekerica VTV televizije, našeg gosta smo najavili na samom početku ovog prijepodnevnog druženja i baš mi je iznimno drago što ćemo u narednih nekoliko minuta posvetiti i pričati o čovjeku koji je ostavio neizbrisiv i svakako prepoznatljiv, ponavljam, prepoznatljiv likovni trag ovdje u gradu Varaždinu, pogotovo kada su u pitanju među ostalim i kazališni plakati koji su stvarno bili onda i boom u njegovo vrijeme, a on je jedini naravno Goran Merkaš. Nekoliko riječi, a povodom obljetnice njegove smrti, sutra u večernjim satima jedno druženje, jedna knjiga u izdanju Modernist nakladništva, a kad kažem Modernist, jasna je stvar da je ovdje s nama u studiju gospodin Robertino Bartolec. Prije svega je pozdrav i dobrodošli. Dobar dan, pozdravljam naravno sve gledatelje Varaždinske televizije, pozdravljam redakciju VTV-a, uvijek mi je drago biti ovdje, uvijek smo lijepim povodom ovdje, znači evo tema je, razlog je Goran Merkaš, Varaždinsko kazalište, a uvijek kad je povijest Varaždinskog kazališta u pitanju, lijepo je podsjetiti se na jednu fotografiju iz 1873. Dakle, ovo je Varaždinsko kazalište 1873. Kamera vrlo lijepo to hvata. Vidite, usred ničeg u gradu, doslovno usred ničeg u gradu koji je tad imao daleko manje stanovnika nego Banfica, napravljeno je nevjerojatno zdanje, tada jednog od najvećih, potencijalno najvećih europskih arhitekata. Očigledno ti ljudi koji su kreirali ovaj grad, koji su brinuli o ovom gradu, imali su sjajnu perspektivu za ovaj grad i sad kad je Varaždinsko kazalište u ovim neobičnim turbulencijama, uvijek se s pijetetom treba prisjetiti što je uloga kazališta u jednom gradu. A evo, danas Varaždin ima 20-30 puta više stanovnika i danas čak puni kapaciteti ovog vrhunaranog arhitektonskog zdanja nisu pregnantno iskorišteni. To znači, zaista su imali namjeru od ovog grada napraviti, pa da ne budemo pretjerani, ali definitivno europsku metropolu, ne samo mali Beč, nego... Ne samo mali Beč, nego veći Beč od Beča, kak stvari stoje. I velik trag u tom velikom kazalištu ostavio je rođeni Varaždinac,
15.12.1950. rođen u Varaždinu, 23.10.1996. prerano preminuo u Varaždinu Goran Merkaš. Mirne duše se može reći, posljednjih 50 godina on je najveći likovni umjetnik ovoga grada i šire, ja bih rekao. I koincidencija, točno te godine 1977. kada on dobiva status suradnika Varaždinskog kazališta, napustio nas je najveći naš likovni umjetnik Miljenko Stančić i od tada do 1996. nevjerojatan trag likovni u ovom gradu ostavio je Goran Merkaš. 25 godina je sutra, 23.10. od njegovog odlaska. Mi ćemo to jednom vrlo lijepom druženjem, večerom obilježiti u samom centru grada, na Franjevačkom trgu 10, u klubu kod Grgura. Dakle, bit će glazba, bit će projiciranje slajdovi njegovih likovnih radova i bit će najava da je u pripremi realizacija knjige. Napokon, nakon 25 godina, modernist nakladništvo. Znate, kad se neko bavi kulturom, umjetnošću, nakladništvom, za to se živi. Kada napokon dobijete jedan takav projekt, pravo da ga realizirate, i to umjetnika koji je također iz vašeg grada, jer ja sam rođeni Varaždinac, i to je jedan trenutak što može jedan nakladnik, jedna osoba koja je iz kulture, iz žanra umjetnosti, što može više očekivati i gdje sreća može biti veća. Po meni sad kad smo istraživali taj cijeli slučaj Merkaša, jer ako se sjećate, mi smo početkom godine napravili galeriju na Otvorenom posvećenu Goranu Merkašu, gdje su svi bili začuđeni otkud nam materijali uopće da to napravimo. Znate, kad smo malo sad istraživali tu pozadinu neobičnosti da jedan tako velik umjetnik 25 godina nema jedan publikacijski artefakt s kojim bi se svakome na najlakši način moglo doći do uvida u njegovo stvaralaštvo, razlozi su vrlo jednostavni. Prvo, znate, kada u jednom takvom publikacijskom artefaktu vi sakupite sva dijela jednog velikog umjetnika i pokažete njegovu iznimnost, njegovu vrhunaravnost, tada ostali minioni koji su trenutno na toj sceni dobe vrijednost miniona, ali doslovno. To je jedan razlog. A drugi razlog je, a gledajte, logistički možda to nijedna institucija u ovome gradu 25 godina i možda i nije mogla izvesti. Dakle, nijedna institucija nema sačuvan kompletan njegov opus. Varaždinska. Što je čudno, što je neobično. Također, da se ti materijali fotografski obrade, to mora raditi izniman fotograf. Mi imamo fotografa, ali malo imamo iznimnih. Ovdje zahvaljujem gospodinu Kreši Geciju, koji će surađivati u realizaciji ovog projekta s nama, koji je izniman fotograf i naravno sa iznimnom opremom, jer to je također nužno da se na pravi način ova knjiga realizira, ali kad se i knjiga realizira, to je najlakše. Evo, imamo knjigu na stolu, ali što onda? Dakle, kad imate ovakvog jednog svjetskog autora, nužno je da takvu knjigu predstavite i na svjetskoj razini. Dakle, mi ćemo nastojati da svaka galerija, ali i kazalište u okruženju, a i šire, dobije jednom izložbom, postavom, a i prezentacijom knjige uvid u veličinu Gorana Merkaša. Evo, kad govorim da nijedna institucija nema kompletan opus sačuvan, evo, ja sam imao to zadovoljstvo, čast, privilegij. Prije neki dan smo bili kod gospođe Rajke Merkaš, dakle supruge, udovice gospodina Gorana, koja je i ovdje ju pozdravljam, kao i njezinog sina Danijela, naravno, koja je vrlo pedantno očuvala kompletan taj opus, prije svega plakata. I zaista, kad smo sve te plakate iz tih vrlo pedantno umotanih paketa stavili ispred nas,
bio je trenutak tišine koji je trajao vječnost, jer zaista vidjeli smo koliko je moćan, koliku magiju i umjetničku energiju ima taj opus. To je više od 100-tinjak plakata, jer on je od 1976. do 1996. Gotovo sve predstave popratio sa svojim plakatima i nevjerojatno, dakle, to je 100-tinjak fascinantnih umjetničkih dijela i svako različito, svako moćno. Jako pamtljivo je ostalo jednostavno u tom periodu Varaždinskog kazališta, jednostavno taj jedan njegov potpis, znalo se, Merkaš. Točno, to je jedna zanimljiva anegdota u njegovoj toj eri stvaralačkoj. Svaka nova premijera, dakle gledatelji varaždinski kazališni kibici, kad su čekali novu predstavu sa velikom znatiželjom, oni su čekali što će Merkaš staviti sad u izlog. To je nevjerojatno koliko je njegova snaga umjetničkog stvaralaštva ostavila traga u ovom gradu. Ali ne samo da je on radio te plakate, on je osmislio i vizualni identitet tog varaždinskog kazališta, logo tog varaždinskog kazališta. Zapravo napravio je i vizualni identitet, to malo ljudi zna. Varaždinske vijesti. Znači, temeljnih novina u ovome gradu. Dakle, on je osmislio dizajn i grafički identitet varaždinskih vijesti, naravno i geste varaždinskog časopisa za kulturu. Šteta da nemamo dan danas jedan časopis za kulturu. Isto neobično za ovaj grad da nema jedan specijaliziran časopis za kulturu koji će periodički pratiti sve događaje po tom pitanju. Pregrš knjiga je osmislio. Dakle, to je nevjerojatan trag koji je ostavio Goran Merkaš. Ali sad jedna stvar je vrlo zanimljiva, što ljudi ne znaju. U 96. godini, dakle godini koju nas je napustio, on je dobio prvu nagradu za najbolji kazališni plakat u Hrvatskoj. A tada u Njemačkoj se svake godine obavlja taj natječaj za najbolje svjetske, što kazališne, što filmske plakate i također tu je u toj godini njegovog odlaska, njegov plakat za Proces bio dakle, žiriran kao jedan od najboljih plakata te godine u svijetu. I tu sad dolazim do jednog vrlo, vrlo zanimljivog detalja. Godinu dvije nakon toga Spike Jonze, jedan od ponajboljih uopće svjetskih režisera, radi film Being John Malkovich, biti John Malkovich. Godinu dvije nakon, znači, te svjetskog žiriranja u Njemačkoj gdje je Merkašov plakat za Proces bio ponajbolji u svijetu. Rade 2 plakata za svjetsku distribuciju za taj film. To može svatko provjeriti u 2 sekunde na Google. Rade 2 plakata za svjetsku distribuciju za taj film. Jedan plakat je potpuno iščitavanje Merkaševog Procesa, a drugi plakat je potpuno iščitavanje Merkaševog Vojceka, za kojeg je dobio ovu prvu nagradu u Hrvatskoj. To može svako u 2 sekunde. Dakle, podaci koji su stvarno... Dakle, to je čovjek koji je bio na svjetskoj razini, njegovo stvaralaštvo je bilo na svjetskoj razini, njegovo stvaralaštvo je bilo na hollywoodskoj razini. Ja znamo da je Hollywood vrh te produkcije. Mislili mi o Hollywoodu ovo ili ono, ali to je tako. I on je bio na korak od svjetskog glasa, a naravno da bi i logično i Varaždin se pročio zahvaljujući Goranu Merkašu diljem svijeta. Mi o takvim autorima moramo misliti, mi o takvim ljudima moramo misliti i ne može, evo uistinu ne može proći 25 godina, jer već generacije dolaze, zaboravlja se na Merkaša, premda kibici znaju, ali nove generacije ne znaju ništa o Merkašu, ne može proći 25 godina, a da se za takvog autora ne zna. Koliko je to sve obuhvatan posao pristupiti, dakle, životu i radu i uopće kompletno, dakle, rad i segmenti na toj knjizi? Upravo zato, to je, ja velim, epski, monumentalni pothvat publikacijski, da se takva knjiga realizira. Mi ćemo tu biti vrlo koncentrirani u produkciji. Dakle, apsolutno ćemo se koncentrirati na njegov rad, prije svega taj plakatni rad koji je zaista zadivljujući. Dakle, tu će biti 100-tinjak tih plakata, jer on je radio i za kazalište u Virovitici i tako dalje. Zato velim da nitko apsolutno osim nas, prije neki dan, to je gospođa Rajka Merkaš, gospodin Krešo Geci i moja malenkost, nisu dobili uvid unatrag, ja ne znam, 10-20 godina u kompletan njegov rad i zato velim koliko smo bili impresionirani tim stvaralaštvom. Dakle, mi ćemo se koncentrirati strogo, znači, na njegov plakatni
taj rad, koji će kompletno obraditi ta knjiga. Unutra će biti jedan pregnantan esej na nekoliko jezika, jer namjera nam je internacionalizirati svijest o vrijednosti Gorana Merkaša, a najmanje će biti nekakvih dijelova nepotrebni. Dakle, on je bio flaner. Dakle, njega su znali na svim glavnim punktovima u gradu svi. Ali te anegdote mi široke ruke ostavljamo ovima 25 godina koji su razmišljali o Merkašu. Vrlo vrijedno. To, evo, slobodno bradite u svojoj knjizi i napišite gdje ste i kako ste. Ali umjetnički rad bit će u ovoj knjizi sa umjetničkim esejem koji će na pravi način prezentirati Gorana Merkaša, ali na pravi način zapravo prezentirati ovaj grad. Ima tu još umjetnika koji su iznimno vrijedni, a ili se o njima ne zna ili su oni sami tihi. A mi zapravo takvim ljudima trebamo glasno reći, jer ovaj grad po meni treba biti perjanica hrvatske kulture. I može biti. I može biti i po svemu i jest. Pitanje je volje, ničega drugog, to je to. Zalaganje, volje i držati minione na strani miniona. Na njihovoj strani. Kuriozitet još jedan, sjetili smo ga se vani malo prije. Dakle, zadnji intervju... Evo, dakle, zna se da je gospodin Petrović sjajan strip autor, zapravo isto vizualac, umjetnik na neki način definitivno, koji je također ostavio traga ne samo na lokalnoj strip sceni, nego i na nacionalnoj strip sceni, jer ste dugo godina zapravo u Zagrebu realizirali vrlo značajne animirane filmove. Možda o tome možete i više reći od mene, naravno. Međutim, radili ste vrlo vrijedan časopis, ja bih to nazvao časopis, ne bih ga svrstao u fanzine. Ne, to je bio vrlo vrijedan časopis koji se zvao Striptease. I evo, gospodin Petrović, posljednji intervju koji je gospodin Merkaš napravio u životu, tom intervju prisustvovao je gospodin Petrović. I ako moram reći, taj dan, nažalost, je gospodin Merkaš i preminuo. Evo, tako da, apsolutno, posljednji dan na ovom svijetu proveo je sa Vjeranom Miljenovićem, Majom i moja malenkost je bila, dakle, to je bio ugostiteljski objekt Graal, to je bilo u Gajevoj ulici i Vjeran je radio intervju, ja sam se pokraj, dakle, i slušao sam čovjeka koji je stvarno i erudita i stvarno ima što za izgovoriti. I meni još u tom momentu naravno nije bilo toliko jasno ko je on i ta njegova veličina. Poznati su mi bili njegovi radovi kazališnih plakata, ali tek nešto godina kasnije sam shvatio s kim sam ja zapravo sedeo na toj kavi u tom Gralu, tako da eto i taj dan je, ne znam čija providnost je to htjela, eto čovjek nas je i napustio, eto da smo uspjeli dobiti zadnji intervju. I iznimno mi je drago da je upravo ovaj razgovor o gospodinu Merkašu vodimo vi i ja. Na kraju kraja. Eto, znači hoćemo pozvati svekoliko pučanstvo sutra Varaždinci, Varaždinke, svečana večer posvećena Goranu Merkašu, velikom varaždinskom umjetniku, u samom centru grada, kod Grgura, Franjevački trg 10 od 20 sati. Dakle, vrlo lijep program, ulaz je naravno slobodan, uz glazbu, uz domjenak, uz projicirane njegove slike. Sjetimo se jednog od najvećih umjetnika uopće grada Varaždina. Eto, gospodine Bartolec, hvala vam na gostovanju i hvala vam na ovom trudu da se sjetimo i pohvalimo mi Varaždinci kolike zapravo mi veličine imamo, koji smo možda i nesvjesni, koji smo možda nehotice prešutjeli, ali eto, zahvaljujući vama, oni konačno opet isplivaju i pričaju svoju priču. Hvala vam lijepa. 10 sati 26,